Anđelo Milevoj, bivši nogometaš Rijeke 60-ih godina, igrao u Olimpiji, kasnije u Švicarskoj gdje je proveo 20 i nešto godina, a bio je i jedini reprezentativac nogometne reprezentacije bivše države sa ovoga područja, dakle sa Labinštine. I recite kako je živjeti u Rapcu, zašto ste se odlučili baš za ovo mjesto? Zašto? Ja sam tu rođen. Mislim, nije mi bilo teško odlučiti da se vratim u Rabac. Teško mi je bilo da se odlučim da napustim Švicarsku i da ostavim svoju kćerku tamo. Ali to je bila moja odluka i ja sam veoma sretan što mogu ovdje živjeti. I kako je danas živjeti u Rapcu? Kako se živi ljeti, kako zimi? Pa, ljeti vidite i sami, tu je gužva, ali sve ima svoje. Mi moramo, ako ćemo imati turizam, mora biti gužva. A zim je fantastično za nas koji imamo puno vremena, tako da možemo profitirati ovo čisto more, lijepo uređene plaže u prirodu, tako da to je stvarno nešto, to je bogatstvo. Rabac je dosta skučen, je li vam tjesno gore? Pa sad ne bi toliko o tome govorio, mislim to sigurno da se moglo možda drugačije graditi, danas je kasno, možemo samo stopirati neke stvari. Rapčani su bili vrsni ribari i dobri pomorci. Danas uglavnom svi žive od ugostiteljstva, trgovine i turizma. Danko Miletić je dugogodišnji rabački ugostitelj, prije toga bila je njegova majka. Danko, evo vi ste već 30 godina u ugostiteljstvu. Da, 31 u stvari. 31. Da. Pa kako ide ovogodišnja sezona? Pa ovako, u početku je malo šepalo, malo je bilo to svjetsko prvenstvo, tu smo malo loše prošli, ali sad se malo popravilo i ja mislim da će do kraja se uspjeti nadoknaditi ono što smo izgubili do sada. Ali gosti troše? Pa troše ovako, neki više, neko manje, kako ko ne. To je u stvari trend takav da se manje troši. Šta najviše ide, šta se najviše traži? A traži se najviše momentalno, malo se traži drugačije nego što se tražilo nekad. Uglavnom se jede više povrća, više salate, pizza, špagete. Nešto manje ribe, manje škampe. Manje škampe, svakako manje ribe, a u stvari ih nema ih previše, pa tako je dobro dođe. Turisti iz Rapca često odlaze na izlete brodom u razgledavanje obale i podmorja, ali i u Veneciju i Cres, odakle se vraćaju dobro raspoloženi. Moramo istaći i nekoliko rabačkih posebnosti. To su stara luka za odvoz boksita, popularna teleferika, perle nedavno preminulog umjetnika Vaska Lipovca na Rabačkim hridima i crkvica Svetog Andrije, zaštitnika ribara iz 15. stoljeća. U malenoj crkvici sa jednim prozorom i svega 64 metara vjerske obrede predvodi rabački župnik Stipan Mišura. Danas kad župa broji negdje oko 1500 stanovnika i 10.000 turista koji dođu u ljeto, ona je premalena je pogotovo za župu Rabac, ne možemo vršiti nikakve obrede. U ljeti imamo ovdje misu pred ovom crkvom. I još malo o biseru Kvarnera u kojoj se ljeti slijevaju rijeke turista oduševljenih prirodom i bistrim morem. Oni mlađi zamjeraju mu pak nedostatak kvalitetne zabave i noćnoga života. Unatoč svemu, Rabac, čija je cijela obala pokrivena plavim zastavama, simbolom čistog mora, zdravog okoliša i sigurnosti, nakon višegodišnjih ulaganja, ipak postaje mjesto s 3+ zvjezdice. Da, Rabac je zasigurno zvijezda i biser Kvarnera, ali ako ljubav ide kroz želudac, a po meni se vidi da ide, onda su prave zvijezde na našem gastronomskom stolu. Uvjerit ćete se sami, to su divne delicije koje su spravile zapravo prave zvijezde, gastronomske zvijezde ovoga kraja, a ja ću prvo porazgovarati s najboljom slastičarkom ovdje i nadalje. Čula sam od milja zvanom Mary Poppins, jer je vole djeca. Gospođa Marija Vlačić, da. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala. I što ste nam to lijepoga donijeli? Evo, svakega pomalo. Hoćemo krenuti od početka. Da, ovi su najstariji kolači. Napravili sa maslinovim uljem. I to je kao lijek. Tada, kada ste vi počeli učiti, nije se razbacivalo s kremama i jajima? Od moje bake i prabake i još dalje, od kad postoji Labin. Ovi su. Kolači su bili skromni, ali se nalazilo načina da ih se omekša. Kako ste ih omekšavali? Samo ulje maslinovo. Oni imaju... Kad se jelo? Kad se jelo, muški u bukaleto vina, ženske u čaju, a djeca u mlijeko. I ženske su volile u vino, isto tako. Ovo je jako važno i posebno za vas život, osobito ljubavni. Ovo je pan de Spanja, to je bilo, nije bilo kao sada tortu vjenčano. To je bila vjenčana torta od prije 40 godina. Je li ova od prije 40 godina? Ma tako je bilo nešto. Jaja, brašno i šećer, to je sve što ide unutra. Onda to je malo više modernije, biskvit
se zove. To je tijesto i unutra krema pa se zamota. To je isto... Što ste nam to lijepo napisali? A to je za vas. Hvala, hvala. Znači moći ćemo i kušati. Morate sve jesti. S bokalom vina, dogovoreno. To su krostoli i na svaku festu ovo mora biti. Krostoli. Na svaku festu. Dobro. Jer, ali vi ne znate samo praviti tradicionalne kolače, vi znate raditi i suvremene i smišljati nove. Ma i nove, volim više nove nego to je kao svaki dan to napraviti. To su pastine isto, prije se na rukama napravili, a sada na masinu pa dođe malo ljepše. Jeste nekoga u svojoj obitelji naučili da pravi ove fine kolače? Ne, nisam. One gledaju, imam kćerke i nevjestu, one gledaju. Ali neće raditi. Neću jer govore da se sve uprlja. Možda ću jer bace oko pa... Možda nešto i na kako sam i ja bacila oko kad sam bila malena, kao susjedi, neka skota je bila neka obitelj i kod njih sam išla i naučila i lizala kremu uvijek. I to su najmoderniji kolači. Ja napravim sve i za rođendani i to i sam dobila prvu nagradu u Novigradu. Sam napravila sir Emmentaler sa misavima. Prvu nagradu sam dobila. Ovo nije sir Emmentaler, ali je Viagra. To je Viagra, sam dobila istu nagradu u Holcim, u Koromačno. I ovdje nešto piše da... To piše, a meni je sram, to piše za podizanje. A meni je sram... Znači to ja ne mogu jesti, to nije za mene. Ma može, ali više za muški. Muški, pa ćemo onda Klevida da probati. Ja ću to pročitati poslije, ja vjerujem da je to za podizanje koeficijenta, ali ja ću to poslije, ja ću sad ipak, oprostite, prešao bi malo na slano, znate, ja svaka čast kolačima, ali ono konkretno je konkretno. Gospođa Mada Budanko, ovo su labinski krafi. Vi znate spremati? Da, kako ne. Vi ste to naučili? Da, jesam. Međutim, ono što je bitno, vi ste naučili labinjane jesti što? Odojak i janjetinu i dalmatinski pršut. Da. Dakle, moramo reći da je gospođa Mada Budanko iz Oklaja, dakle, selo Čitluk iz Dalmacije i sve dalmatinske delicije ona je donijela u ovaj kraj prije 42 godine. Kako je izgledalo privikavanje ovih ljudi na dalmatinsku hranu? Pa nisu se odmah navikli, tako što ja znam, kasnije ste se dobro navikli na to pečenje, na odojak i na roštilj i to ti je bilo moje cijeli život raditi, 45 godina. I 45 godina ovdje u Labinskom kraju, kad bi se reklo janjetina kod Mande, je bila janjetina kod Mande. Dakle, u svakom slučaju, vi ste prije 40 i nekoliko godina donijeli inovaciju u ovaj kraj, a mi ćemo sada o novim inovacijama, Robi. Da, inovacije koje se baš ne trpaju u usta, ali bi nekome itekakvo zadovoljstvo moglo donijeti. Taj netko je moj sljedeći sugovornik Dražen Smoković. Dražene, evo, ti si mladi inovator, ja ti predlažem novu inovaciju, stalak protiv sunca. Da. Tvoja ideja je zapravo nešto što si sam opisao kao kako se toga niko nije prije sjetio. Ja sam mislio da je to već izmišljeno, a onda na kraju dobiješ zlatnu medalju na sajmu u Ženevi. Da, upravo nevjerovatno da se to nikoga prije nije sjetio, stvarno, jer ideja je toliko jednostavna da kad je vidite onako da je stvarno čudo da se to prije niko nije sjetio. Radi se o nekakvom sistemu hlađenja, sad ću ja to kao laik objasniti, o sistemu hlađenja elektronskih uređaja. Da, umjesto da se zrak gura van, gura se kroz neku metalnu konstrukciju koju bi u principu hladi kompjuter ili bilo koji drugi elektronički uređaj i s tim recimo ne dolazi prašina i kompjuteri vam rade bez ikakvih problema u razliku za kad je prašina ili takve stvari. Dobro, obično kažu inovatori su tako poseban soj ljudi, čudaci, ali imaju love dok je ne potroše. Gdje su tebi pare? Tek će doći. Ne, izgleda, pošto sam ta inovacija dosta pobudila interes i na svjetskom i na, evo sad recimo i Slovenija će idući mjesec jedan veliki članak dati o tome, tako da mislim da je to već skoro pa nacionalni, recimo neki kako bi rekao, prioritet da se to kod nas i napravi i da to mi čim više kao država dobijemo od toga. Znači, bit će nešto od toga. Apsolutno je. I Dražen će imati puno novaca, zato smo se Dražen i ja naglo sprijateljili. Evo, ja sam ti već dao jedan primjer, recimo zaštita od sunca u obliku živoga stalka. To je inače bila tvoja prva inovacija, to je ono najčudnije i najbolje od svega. Šta, zašto od sunca? Ne, prva inovacija. Prva inovacija uvijek bio kompjuter. Mene je nerviralo što se taj kompjuter toliko čuje i ja se jednostavno treba naći načina da to ne bude tako. Ja se ipak nadam da ti ne smetaju toliko zvukovi kvalitetnih pjevača kod zvukovi kompjutera, pa ćemo mi u ovom dijelu emisije iz Labina još malo zapjevati.
ovim lijepim zvucima mi nastavljamo u umjetničkom tonu, ali ovaj puta slikarskome. Naime, Labin je grad slikara. Ovdje gotovo u svakoj uličici možete zaviriti u neku galeriju, u nečiji atelje. Pa evo, šta je to u Labinu da je nadahnulo tolike umjetnike? Pa prije svega ja bih rekao plodno tlo. A drugo, tamo negdje 60. godina prošlog stoljeća akademski obrazovani umjetnici dolazili su u Labin i zaposlili se u škole i odgajali te mlade ljude, a ti su nastavili kasnije školovanje svoje u srednjim školama primijenjenih umjetnosti, na akademijama, tako da danas Labin, to malo misto, ima negdje preko 30 akademski obrazovanih slikara, kipara, grafičara. Dakle, u više naraštaja. Nema konkurencije među vama umjetnicima? Ma kako nema konkurencije? Pa vidite da tu ima 30 akademskih obrazovanih likovnjaka koji rade na svim mogućim poljima, na video instalacijama. Ima one negativne konkurencije, ljubomore? Ma nema, sigurno nema. Volimo mi ići u svaki atelje pa da vidimo, to je dapače, to je jedna sloga i mi se čak informiramo kako neko radi, da li ovaj radi u plastici, u ulju, to je sve škola, znate. Jer poslije akademije to dođe na jedna lijepa škola i mi svi zajedno surađujemo. I jedan od drugoga učite, a ja vjerujem da mnogo se moglo naučiti i od ovog gospodina koji ima najviše iskustva. Koliko slikarskog iskustva? Od 55. sam diplomirao na akademiji Zagrebačka ALU. 57. sam specijalko završio, tako da 57. izlažem profesionalno. Bio sam prvi, ali kao što vidim, mnogi su me slijedili i drago mi je da nisam sam. Evo, svoje višegodišnje iskustvo kiparsko je iskoristio i prenio na druge i gospodin Josip Diminić, koji je zapravo tvorac, začetnik kiparskog međunarodnog simpozija, jednog od najvećih u svijetu. Što rade kipari na simpoziju? Klešu kamen, grade amfiteatar. I park skulptura. Park skulptura svakako. Koliko skulptura za sad ima? Preko 90, do sada su dionika 103 i gradimo Bijelu cestu. Ove godine 11. dionica Ivan Kožarić. I to u posljednjih više od 30 godina. 34 godine rada. Evo, gospodin Diminić, ja vas moram pitati, kiparstvo je zapravo vrlo zahtjevna umjetnost, fizički zahtjevna. Kako vi održavate formu? Treba voljeti, puno raditi i živjeti. Znači, galerija vam održava formu. A evo, mi ćemo sada krenuti vidjeti kako vaši vršnjaci, Toni i Bepo, u prilogu Branka Biočića, kako oni rade na svojoj formi. 86 ljeta. Ovo je dugogodišnji sportski djelatnik, već 26 godina u mirovini, a više od 30 bio je jedan od čelnih ljudi gradske uprave. Toga se vremena prisjeća s nostalgijom. Postojala je samo jedna općina i bilo je puno manje ljudi. Evo, danas imamo 5 općina i puno je drugačije. Svaki ima svoj automobil, svaki ima svoju mehanizaciju, kompjuter i tako dalje. Mi smo imali ono vrijeme kad sam ja radio, svega jedan automobil koji je služio za sve službe. Barbatoni ne miruje ni u mirovini. Pasionirani je tenisač već 30 godina i veliki ljubitelj prirode. Zajedno sa svojim prijateljem, svestranim rekreativcem, a nekada glazbenikom Josipom Bepijem Kokotom, inicirao je osnivanje i prvog teniskog kluba na Labinštini, a njih su dvojica postali nepobjedivi teniski par. Bili smo, brzi smo bili, grizli smo, nismo puštali ni jednu loptu. Igrali smo onako kao da je nešto jako važno, ozbiljno, a u stvari to rekreacija, ali takav nam je temperament i meni i njemu. Toni je igrao kasnije na međunarodnim turnirima veterana, a Bepi se ponosi da u 62. godini istrčao njujorški maraton od 42 km. Nakon gornjeg spustili smo se u Donji Labin, na stadion nogometnog trećeligaša Rudara, čiji je Toni doživotni počasni predsjednik. Evo, Rudar je nedavno slavio obljetnicu, 60 godina je tako? Da. I što pamtite u tih 60 godina? Rudar je dao jako puno prvoligaških igrača. U jednom su u Rijeci igrali 6 igrača u istoj ekipi, dakle 6-torica, dakle to je bio i Milevoj, Brnjac, Mohorović, Rabac, da ne govorim. Ali prvi koji je u Rijeku išao je bio Toni Privat, on je sad pokojni, a isto tako i onda za njega išao Veselica. I onda poslije za njega su sve drugi, Golja, Radmanović.
Iz Labina selimo u Rabac, gdje u obiteljskoj kući Toni živi sa suprugom Idom. Nalazimo se u obiteljskom domu Barbatonija u prekrasnoj kući ovdje u Rabcu, a da nismo slučajno njega izabrali za našeg sugovornika, pokazuju ove dvije diplome od dva velika priznanja. Jedno mu je dodijelila FIFA i Međunarodni olimpijski odbor 2001. godine, a drugo Županijski sportski savez prošle godine, i to obje za rad u sportu. I za životno djelo. Čestitamo, Barbe. Hvala. A tu negdje je i gospođa Ida, Tonijeva supruga, koja priprema nešto za jelo. Nju ćemo upitati kako se Barbatoni hrani, da je tako vitalan, što mu ona to kuha, u čemu je tajna. Ja mu spremam sve ta naša istarska jela, mislim, on puno stvari sam nabere, gljive, šparuge i te stvari, a drugo riblje, meso i to. Uglavnom svaki dan svježu hranu, zdravu hranu. Na kraju naše priče evo nas u Rabcu na teniskim terenima. Naši labinski vitalni mladići našli su se u svom tradicionalnom meču. S jedne strane su Toni Gergorić 86 godina, Bepi Kokot 75, a protivnici su im Ivan Kos, najmlađi ovdje 68, i Anton Trošelj 75 godina.